Zašto je crna boja toliko bitna kad je u pitanju snimanje? Pa ofarbat ću ovaj bijeli zid u crno, pa ću usput objasniti zašto. Često na behind the scenes snimkama možeš vidjeti crnu boju, crne glotove, crni black flag koji radi nešto. Ja kao klinac kad sam gledao nije mi bilo jasno zašto je toliko crnilo posuda. U principu crna boja apsorbira svjetlo, odnosno ne reflektira, ajmo reći to tako malo pametnije. Znači crna boja ako imaš crni zid, ona ne odbija svjetlost u odnosu na bijelu koja odbija svjetlost nazad na lice. U principu s crnom bojom možeš puno više postići nek s bijelom nekada, jer možeš puno više kontrolirati svjetlo. Recimo ako si vani možeš puno više kontrasta skinuti s lica. Najbolji primjer će biti ovdje pred bijelim zidom, odnosno usporedba bijelog zida i crnog zida, koliko bounce nazad na lice. Da vidimo samo bijeli zid dok ga ne ofarbam. Svjetlost dolazi iz daljine, u principu daleko tamo od prozora. I ovo je sve što se vraća meni nazad na lice. Sad idemo farbati zid u crno. Smo čvrsti. Krenut negdje. Ova crna, ova će se fino upit. Snimao bi cijeli proces da farbam cijeli ured, ali mi se to ne da, bit će milijardu gigabajta ta snimka. A i da ljudi vide moj skill farbanja koji je ubojit. U puno primjera sam čuo da zapravo oduzimanje svjetla znači dodavanje svjetla, što znači da ne moraš imati milion lampi da nešto izgleda osvjetljeno. Možeš imati puno crne tkanine ili crne boje oko lica ili oko nekog subjekta, tako da ostatak svjetla koji dolazi na lice će izgledati automatski svjetlije. Ovo će biti najcrniji zid ikad, znači već sad je full crno, razmaljao sam par puta po istom mjestu. Ok, moram maknuti tu lampu jer mi samo smeta. Kao bila ideja da mi ona pomogne nešto osvjetliti. Često ljudi rade grešku kad misle da trebaju dodavati hrpu različitih lampi da napravi neki ugođaj ili neki cinematic film. A ima snimatelja DOP-a koji koriste doslovno samo crnu tkaninu, odnosno black flagove, da naprave taj svoj neki look. Kontroliraš svjetlo koje ti dolazi, a ne dodaješ neko svoje svjetlo. Zato neke stvari izgledaju toliko dobro. Filmove, reklame i slično. Trebam ovaj refine brush da malo rubove sredim. I kad to završim će biti odmah usporedba side to side, bijeli i crni zid. Znam da ne treba maljati milion puta po istom mjestu, ali ne mogu si pomoći. Ne moraš ofarbati cijeli zid u crno normalno da dobiješ ovaj efekt. Ima hrpa različitih pomagala, kak si možeš pomoći, jeftinih, nisu preskupi. Ok, sad ne gledate mene koji se mučim još pol sata s 2 zida od 10 kvadrata. Idemo napraviti usporedbu crno i bijelo. Ovako. Sad stojim pred crnim zidom i vidim na monitoru doslovno koliko puno svjetla je upilo, odnosno ne odbilo ovaj crni zid. To je zapravo brzi trik tip, šta radi crna boja. Ideja je da ovakvih nekih savjeta napravimo u budućnosti, jer mora biti praktično, mora biti fora. Evo mene opet. Idemo farbati rubove koje nisam zadnji put. Ne vidi se sad šira slika, ali ne izgleda baš dobro. Ne znam zašto se dese hrpa ovih malih točkica koje nisu tu smjele biti. Nadam se da se neće vidjeti taj prelaz. Da, evo, prošlo je tjedan dana od kad smo farbali, od kad sam farbao. I onda je došao Uskrs. I jedno su došli produženi vikendi. I ja sam skužio da mi jedna kantica boje nije bila dovoljna, tako da sad farbam ostatak. A zapravo ideja je da ovo sve farbam da imam bolji backdrop dok snimam videe. Idući video koji snimam je zapravo ovaj koji je već izašao ranije, nadam se, 10 razloga koje bi volio da sam znao prije nego što sam kretao u freelancanje. Sad idem po farbe do kraja ured, onda ću pokazati outdoor primjere ove crne boje, crne tkanine, što god već crno nabavimo. Ok, ovo moram brzo odraditi, zato je odvratno vrijeme, baš sam uzeo najgore, skoro sam zviznao. Kiša pada, tmurno je. Ovo ću odraditi bez naočala da mi se vidi cijelo lice. Zapravo je fora što imam ovu šiltericu da mi malo skriva sjenu. Ček da vidim. Monitoram sve preko Creator Zepa. Ok, ovo fora izgleda. Evo, znači za primjer. Sjedim vani na oblačnom vremenu, što bi rekli idealno vrijeme, imaš kao veliki softbox iznad lica, ali zapravo sve je flat. Znači evo, ako skinem kapu i ovu svoju prekrasnu frizuru pokažem, zapravo vidiš da je lighting, odnosno rasvjeta je flat. Sve je jednoliko na mom licu. Dobro, ja malo sjedim u sjeni pa možda ima malo nečega, ali zapravo da, vidiš da je savršeno osvjetljeno lice. Mislim što nije to loše. U dosta slučajeva bi dobro došlo malo kontrasta, pa ću sad ubaciti black flag koji sam najavljivao. Fakat puše. Jer ovo recimo nije u kadru. Ok, prvi take sam zeznuo.
Imao sam crnu šiltericu u prvom tejku koja je sama bacala sjenu na glavu. Primjer bez šilterice, znači svjetlo spada od svuda i ovdje imam black flag, odnosno crnu tkaninu, negative fill, koji oduzima dio tog svjetla. Što sam bliže crnoj tkanini, to mi se više svjetla skida s ove strane lica. Sada ja imam nekog da mi tu može pomoći sa nanašanjem ovih stvari, bi mogu bolje snimiti ovaj primjer. Ali zapravo da, ako recimo snimaš intervjue vani ili ovak neke testimonijale, ne samo vani, indoor, gdje god treba oduzeti svjetla, ovo je najbrže, najbolje rješenje kako napraviti neki kontrast. Pa oblačno je, ovo je kao taj neki idealni lighting, što bi ljudi rekli, ali možda nije svima idealan. Kad je flat lighting, znači nema nekog kontrasta. Evo, s ovim sam nešto dobio. A kad maknem, evo ovo je kad maknem, znači vidi se odmah razlika na mom licu kako od svuda blješti. A kad je bila crna tkanina, odnosno black flag, negative fill, sam imao nešto kontrasta na licu. To bi bilo to i vidimo se u idućem videu. Bye bye!